Braćo i sestre, mi možemo u svom životu kriviti druge ljude, mi možemo ljutiti se na čitav dunjaluk. Općenito, svako od vas ima svoju životnu priču. Neko je u ovoj priči, neko u drugoj priči. A principi neki su uvijek isti. Dakle, mi možemo uvijek nekoga da krivimo, možemo uvijek da se na nekog žalimo i tako dalje. Ali poenta, braćo i sestre, da niko neće tvoje životne probleme riješiti. Da niko neće za tebe tvoju životnu lekciju naučiti. Niko se neće sikirati i plakati za tvoj problem kao što ti to možeš. I niko ne može odlučiti da se tvoj problem riješi kao što ti možeš i trebaš. To je jedna od stvari koje moramo da mijenjamo u svome društvu. Mi imamo kao narod jedna od odlika našeg naroda, nažalost, narod nisu svi takvi, ali jedna dominantna odlika jeste naučena bespomoćnost. Ste primijetili to? Dakle, ne može bolje, ne može drugačije, mora biti ovako, mora biti patnja, ne može biti lijepo u braku, ne može biti lijepo u prijateljstvu, ne može biti lijepo u odgojenju dijete, ne može biti lijepo u gradu, ne može biti lijepo u državi, mora biti patnja. Mi pristajemo na to. To je jedan, naravno, pogrešan pristup zato što nemamo dovoljno znanja, ni znanja o Allahu, ali dovoljno znanja ni o vjeri, ni o drugim svakodnevnim životnim izazovima. I zato